Tu neće se promijeniti cijena plina, takve smo odluke donijeli, prema tome nema tu nikakvih problema, nema nikakve katastrofe. Danas vidim neke naslove, bit će problema, sve će propast, ništa se od toga neće dogoditi. Biće sve dobro kao što je bilo i do sada. Prošle godine smo isto tako imali jednu tešku situaciju, jednu ozbiljnu krizu gdje je 60.000 naših građana bilo bez plina, znači nije nitko imao te količine plina, pa smo to riješili, a sva ova problematika će se rješavati u sljedećih mjesec dana. Naši građani se ne trebaju bojati, ništa neće poskupiti, sve će biti onako kao što smo najavili. Ima li ikakvih izazova, da to tako kažemo, za dobavljače koji su možda očekivali nešto višu cijenu plina, koji traže novu formulu, koji imaju svoje razloge? Uvijek u ovoj krizi ima onih koji žele dodatno zaraditi i profitirati. Naravno da ima onih koji bi htjeli i da je cijena plina puno veća, jer će im onda biti i zarade puno veće. Ima i onih u drugim industrijama koji bi htjeli puno veće cijene, jer je onda njima bolje. Međutim, mi štitimo hrvatske građane, štitimo hrvatsko gospodarstvo, nastavit ćemo tako raditi i dalje i neće biti nikakvih problema po tom pitanju.